I dok očekujete novi nastavak Backstage s Mijom na YouTube kanalu Nove TV u nedjelju, Nikolina Stepić, trbušna plesačica, me podučila pa bar evo nekim tajnama ovog zanata. Znam da nisam dobra kao ona, ali evo mogu vam demonstrirati, kao što upravo vidite, par pokreta koji moram priznati da su mi tako lagano sjeli. Ja tako dobro sam ovladala ovom tehnikom trbušnog plesa da bi mogla vjerojatno umjesto Nikoline nastupiti u nedjelju. A pogledajte ovo kako to radim. Lijevo, desno, i sad sam vam im pokazala svoje tetovaže. Faith, patience, persistence. Jeste li ovo očekivali od mene? Pa ja mogu umjesto Nikoline. Pa ne mogu. Lažem. Ovo je Nikolina, Nikolina. Što očekujemo od tebe u nedjelju? Puno toga, bit će iznenađenja, bit će rekvizita, biti će po meni onako baš show i biti će i nekih pomagačica iza mene, neću biti sama. A po tebi? Vidimo se u nedjelju, pozdravi sve youtubere koji će nas pratiti. Pozdravljam sve youtubere koji nas prate i pratite nas i dalje još u većem broju i glasajte. Pratite Nikolinin trbuh. Nedjelja, Backstage s Mijom.